Kao što vidite, željeli smo i simbolički pokazati da se čak i ispred Zagrebačkog holdinga, pogledajte ovo tu sve, kako je neuredno, ništa ne radi. Dakle, 2 godine mandata je prošlo, imamo skandal za skandalom, a ono za što su izabrani da rade, to ne rade. Dakle, ili ako je možda dio njihovog programa da trava bude nepokošena, vidimo kiše, možemo se samo zamisliti što će biti kroz tjedan, dva, što se tiče komaraca u gradu Zagrebu, pretvorit ćemo se u Baranju. I to nikoga ne zanima. Međutim, svi oni građani koji su im olako dali glas, misleći da će oni raditi za dobrobit zajednice, polako se osvještavaju kad vide kako je grad zapušten, kad vide kako se smeće ne odvozi, kad vide koliko će komaraca biti kroz jedan ili dva. Ulazimo u druge 2 godine mandata na način da vizije nema nikakve, da se ne zna što će biti sa gospodarenjem otpadom. Novska je definitivno propala, samo što to još nisu rekli. Recimo, direktor centra za gospodarenje otpadom je podnio ostavku, kući radi u nekoj drugoj firmi, to je skroz prošlo ispod radara. Kroz dan, dva ćemo udjeliti nagradu grada Zagreba ravnateljici bolnice Sveti Duh, koja tamo ne bi smjela biti više ni 2 minute. Gospođi profesor Šimanić. Evo, hvala ti, imate kako biti. Koju biste ocjenu dali gradonačelniku Tomaševiću za prve 2 godine mandata? Čistu jedinicu. Dakle, kao što znate u školi, na ispitu, kako lažete cjeline, ako je jedna cjelina jedan, onda je sve jedan. Dok ne ispravite svaku cjelinu, ne možete, čak i da je neke stvari odradio dobro, ako imate ovo u gradu Zagrebu, to je onda čista jedinica. Sad se razmišlja o kamionima, ispričavam se, snijega. Sad se razmišlja o kamionima za snijeg, ne onda kad snijeg padne. O tome se radi, da smo mi na vlasti, najvjerojatnije bi o problemu košenja trave razmišljali ovu zimu i ekipirali se, gledali koje kosilice imamo, da li su za kišu, da li su za lijepo vrijeme, ko će kositi, možda i zaposlili strance, šta ja znam, ako nemamo ljude morali bi zaposliti strance, ali bi to napravili unaprijed i na vrijeme.